Gradska knjižnica i čitaonica Ogulin jedna je od 7 narodnih knjižnica Karlovačke županije koja znanja i vještine s edukacija matične razvojne službe primjenjuje u svakodnevnom radu. U svrhu poticanja čitanja u lokalnoj zajednici provodi projekt Čitanje je radost. Na koji način je realiziran projekt, reći će nam ravnateljica Anita Brozović-Olajić. Projekt Čitanje je radost realiziran je izradom i postavljanjem malih slobodnih knjižnica, kućica za knjige koje svoje posjetitelje plijene prije svega predivnim, atraktivnim izgledom, a nadasve sadržajem knjigama. Idejni dizajn knjižnica izradila je Jana Franušić, magistra primijenjenih umjetnosti, a zasebne ilustracije osmislila je hrvatska ilustratorica Ana Salopek. Jana, vi ste dizajnirali male slobodne knjižnice. Kako ste došli na ideju dizajna kućica? Zašto upravo ovakav izgled? Pa ovako, projekt je iniciran voditeljicom projekta i zaposlenicom gradske knjižnice Ogulin Nikolinom Brozović i bivšom ravnateljicom Marijanom Mazor. Uvjet je bio da knjižnice moraju biti izrađene isključivo od drveta sa postamentom koji je od metala. Pošto se knjižnice nalaze na više lokacija, odnosno unutar grada Ogulina i u samoj okolici Ogulina, bilo je nužno osmisliti oblikovno i funkcionalno da same kućice pristaju uz svaki eksterijer. Ana, vi ste ilustrirali male slobodne knjižnice. Što vas je ponukalo na odabir boja i na tematsku vrstu ilustracija? Pa zapravo je odgovor jako jednostavan jer je naziv projekta Čitanje je radost i između ostalog sam radila i na dizajnu logotipa, odnosno pečata koji se stavlja u knjige. I zapravo je priča jednostavna. Sve mora biti radosno jer je čitanje radost. Tako da i boje koje su odabrane i same ilustracije koje su primijenjene na kućicu, znači na svaku kućicu koliko ih je postavljeno, odnosno njih 7, su drugačije ilustracije. One su koloritom jake, a pričom zapravo pozivaju na uživanje u čitanju i na radost same čitanje. Upute za upotrebu malih slobodnih knjižnica za knjige temelje se na posudbi knjiga bez članarine, ne moraju se vratiti, ali i mogu, uz čuvanje i uživanje u zanimljivim čitateljskim avanturama. Građani grada Ogulina izrazito su zadovoljni izgledom i funkcijom postavljenih knjižnica, a njihov atraktivan izgled ujedno je i poziv svim turistima i posjetiteljima, kojih je svakim danom sve više u gradu Ogulinu podno kleka, da zastanu, posegnu za knjigom i čitaju.